Ja sam Fran Krsto Frankopan. Predstavit ću ti svoj život u sedam slika. Rođen sam kao plemić u Bosiljevu. Imam posjede na otoku Krku, Vinodolu i diljem današnjeg Gorskog Kotara. Ja sam pjesnik. Pišem pjesme na hrvatskom jeziku. To je neobično, jer svi pišu na službenom jeziku latinskom. Narod me voli, jer sam dobar. Ratnik sam. Uspješno se borim protiv Turaka koji napadaju Hrvatsku i oslobađam neke njene dijelove. No Habsburški car potpisuje mir s Turcima. Bunim se protiv toga i snujem urotu s Petrom Zrinskim. Car Leopold I zove Petra i mene u Beč na dogovor i pomirbu. Na prevaru smo zatočeni i nepravedno optuženi za veleizdaju. 30. travnja 1671. godine u Bečkom novom mjestu su na mačem odrubljene glave. Naši posmrtni ostaci su došli u Hrvatsku tek 1919. godine. Nalaze se u zagrebačkoj katedrali. Na nadgrobnom spomeniku pišu moji stihovi. Navikom živi ki zgine pošteno. Ili u prijevodu zauvijek živi onaj koji pošteno umre.